Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan u panorami Zagrebačke županije, danas iz grada Zaprešića. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Prije svega pozdrav svih našim gledateljima i gledateljicama. Jasno je da se nalazimo u jednom vrlo odgovornom trenutku, a kada je riječ o stanju u našoj državi, kao što je to u Oslom i u Europu i dobrom dijelom svijeta. Gradonačelnik Željko Turk i članovi stožera civilne zaštite grada Zaprešića svakodnevno se putem lokalnih medija, televizije Zapad, ZFM-a, ali i na društvenim mrežama obraćaju građanima s najnovim informacijama vezanim uz koronavirus. Kad vi kažete? Evo, što se mene tiče. Ono što danas mogu ovdje reći da je broj novozaraženih ili zaraženih u gradu Zaprešiću na brojci 14, što je identično broju od subote. Nešto je povećani broj osoba u samoizolaciji, ali ova rečenica ohrabruje. Ono ohrabruje na način da kaže da one mjere koje mi ovdje zajedno provodimo, mjere koje provodimo s odlukama iz nacionalnog stožera, ali ovdje koje mi u Zaprešiću dodatno određujemo, su mjere koje daje rezultate. Na preskonferenciji u ponedjeljak zamolili smo gradonačelnika Turka da odgovori na nekoliko pitanja, između ostalog i kako je zadovoljan s ponašanjem građana i provođenjem mjera od samog početka epidemije u Hrvatskoj. Kada govorimo ovdje o gradu Zaprešiću i svim onim mjerama koje su propisane za suzbijanje koronavirusa, ja bih iskazao zadovoljstvo. Zahvaljujem se svojim građankama i građanima na ozbiljnom pristupu i na poštivanju mjera. Jasno je da smo kroz ove dane iza nas imali i različite faze. U jednom trenutku smo procijenili i vidjeli da na našim gradskim trgovima, da na javnim površinama se nalazi podosta ljudi. Nacionalni stožer je dao dodatne mjere, a zajedno s našom policijom, s našim vatrogascima upućivali smo naše građane da se ne zadržavaju na javnim prostorima i da koliko god je moguće budu kod kuće. Isto tako izražavamo zadovoljstvo da po pitanju odluka nacionalnog stožera o zatvaranju gospodarskih objekata se u Zaprešiću te odluke poštuju i da nismo imali niti jedne potrebe za intervencijom policije, a naš stožer prije svega kroz naše komunalne redare i redare komunalnog poduzeća je to kontrolirao. Kada je riječ o građanima koji se nalaze u samoizolaciji, da smo imali do sada otprilike 3 kršenja samoizolacije, što je na ukupni broj samoizolacije i ljudi koji se nalaze u samoizolaciji korektna brojka. Ali jasno da želim ovoga trenutka ponovo napomenuti da je poštivanja upravo svih onih odluka koje je donio nacionalni stožer, ali one koje je donio gradski stožer ili koji je gradski stožer provodi, da ih se trebamo držati. Da što je moguće više ostanemo kod svojih kuća, a da jasno, osim onih koji zbog prirode posla ili zbog nekih drugih opravdanih razloga se nalaze van naših stanova i van naših kuća, da to tako i bude. Gradonačelnik kaže da sve komunalne službe u gradu rade normalno. Kada je riječ o gradskim službama, u gradskoj upravi uveli smo rad u smjenama na način da 2 tjedna radi jedna grupa odgovornih ljudi radnika, a druga 2 tjedna drugi, ne daj Bože da se eventualno dogodi potreba za samoizolacijom. Za sada to korektno funkcionira. Isto takav sustav se nalazi i u našem komunalnom poduzeću. Dakle, sve sustavi koji su u okviru stožera civilne zaštite, a operativne su snage, dakle i policija, dakle i HEP, i komunalno poduzeće, Gorska služba spašavanja, Crveni križ, Zavod za javno zdravstvo, gradska uprava su koordinirani i usuđujem se reći da sam ponosan na njihov rad i djelovanje. Još ću ovdje reći da smo imali sada u subotu i otvorenje naše gradske tržnice, jasno u ograničenom broju pravnih subjekata koji tamo mogu prodavati svoju robu. Pohvaljujem komunalno poduzeće koje je vrlo profesionalno odredilo pravila puta, a isto tako građane koji poštuju
onu temeljnu odredbu koja se odnosi na razdaljinu od minimalno 2 metra od pravila ponašanja kada je riječ o samom redoslijedu, pa tako nismo ni sa tog stanovišta imali nikakvih posebnih problema. Vinko Vučetić, voditelj ispostave Doma zdravlja Zaprešić, prvo je naglasio. I mi ponovno rade sve ambulante obiteljske medicine, sve pedijatrijske ambulante i sve ginekološke ambulante, znači primarna zaštita radi normalno kao i prije nastanka epidemije. A onda je ponovio najvažnije upute svim stanovnicima. Sačuvajte ta socijalnu distancu ako ste vani, najbolje da u nabavu ide samo jedan član obitelji. I osobna higijena je ono na čemu treba inzistirati, znači temeljito pranje ruku sa punom vodom koji će sigurno uništiti virus. Ako nismo u toj mogućnosti, onda sa nekakvim dezinficijensima tipa maramica i tak na bazi 70% alkohola. Stožer civilne zaštite Zaprešića funkcionira praktično 24 sata dnevno, kaže načelnik stožera, inače zamjenik gradonačelnika Damir Benčević. Imali smo do sada 3 izvanredne sjednice, koje ćemo reći da su redovite sjednice stožera civilne zaštite, dakle svaki tjedan barem 1 do 2, gdje analiziramo sve ove probleme koje bismo eventualno imali u gradu Zaprešiću, a jedan od glavnih problema to je kretanje građana Zaprešića po gradu i kretanje građana Zaprešića izvan mjesta stanovanja, dakle to je najveći dio prema Zagrebu. Izdali smo do sada 500 propusnica koje su za naše građane koji rade u Zagrebu, nešto za OPG-ove, ali je sada i došla izmjena i za poljoprivrednike, propusnice daje Ministarstvo poljoprivrede, zato svima onima koji slušaju preporučam da se logiraju na stranicu Ministarstva poljoprivrede, tamo su im točna uputstva kako dolaze do propusnica za svoje OPG i za one koji se bave poljoprivrednom djelatnošću, a te dozvole izdaje služba u Zelini. Zato evo još jedanputa obratite se na stranice Ministarstva poljoprivrede. Inače, što se tiče samog grada Zaprešića, kao što je gradonačelnik rekao, građani su dobro disciplinirani, drže se naredbi oko smanjenja broja kretanja i imamo relativno mali broj građana na našim cestama, odnosno na ulicama. Primjećuje se da građani isključivo odlaze i samo u dućane. I dalje upozoravamo, nemojte izlaziti van ako ne trebate, nemojte biti u grupama i držite socijalnu distancu. Samo nas to može spriječiti jer mi u gradu imamo još uvijek vrlo malo zaraženih i imamo malo ljudi u karantenama. Zamjenika gradonačelnika Alana Labusa pitali smo kako grad funkcionira bez škola i vrtića. U datim okolnostima činimo sve da, dakle, naši mladi, naša djeca imaju, dakle, neki oblik odgojno-obrazovnog rada. Kao i sve, dakle, ustanove u Republici Hrvatskoj koje se bave odgojnim obrazovanjem, i naše osnovne škole izvode online nastavu putem već poznatih platformi Lumena, G Suite ili neke druge i učenici imaju, dakle, nekom novom metodologijom nastavu tijekom dopodnevnih ili popodnevnih sati. To su neki novi komunikacijski kanali koji ne mogu zamijeniti redovnu nastavu u pravom smislu riječi, ali su u ovim datim okolnostima ono što možemo pružiti našim učenicima. Ono što je važno za roditelje, još uvijek stoji uputa da nema ocjenjivanja i tako će biti, dakle, do, vjerujem, kraja ovoga tjedna ili početka idućega tjedna kada će ministarstvo dati uputu kako vrednovati rad učenika u novim okolnostima. Bilo je upita što je sa državnom maturom i upisima. Što se tiče državne mature, to će morati roditelji i učenici, dakle, završnih razreda srednje škole pričekati uputu resornog ministarstva. A što se tiče upisa, mi sada već znademo da će sama procedura biti nešto odgođena, jer kraj travnja će biti vrijeme kada će tek ustanove iskazati svoju potrebu vezano za upis, odnosno broj upisnih mjesta.
Grad se pobrinuo i da roditelji koji nemaju druge mogućnosti djecu ipak mogu dovesti u jedan od gradskih vrtića. Dakle, naši vrtići, do kraja, javni vrtići, dakle, do kraja prošloga tjedna radili dakle, smanjenim intenzitetom i dežurstvom, a od dakle, ovoga tjedna jedan vrtić, i to Vrtuljak, radi dakle, za sve one, za svu onu našu djecu koja nemaju mogućnost polaziti vrtići ili u privatnom ili u javnom sektoru. Na kraju je gradonačelnik Željko Turk svojim sugrađanima, ali i svim ostalima poručio. Moja temeljna rečenica je da samo o tome koliko ćemo sami biti odgovorni će ove mjere trajati dalje. Kako dugo ili, ne daj Bože, i teže i rigoroznije mjere ukoliko ove mjere neće dati rezultate. Ja sam siguran da će građani Zaprešića kako do sada, tako i dalje to u svakom slučaju poštivati. Možda bih završio sa rečenicom da odlično surađujemo sa okolnim općinama i njihovim stožerima općinskih organizacija, da usklađujemo mjere i aktivnosti, to zapravo govore i o jedinstvu ovog zaprešičkog kraja, ali i njegovoj ukupnoj odgovornosti, a kada je riječ o tome, a riječ je o zdravlju naših sugrađana, i zato molim vas, ostanimo doma. Vi gledate Panoramu Zagrebačke županije. Budite i dalje s nama. Grad Zaprešić će i u ovoj godini s ciljem unapređenja zdravstvene zaštite podmiriti troškove rada dodatnog T1 tima hitne medicinske pomoći, za što su u proračunu osigurana sredstva u iznosu od 638.000 kuna. T1 tim čine liječnik, medicinski tehničar i vozač, a ugovor o financiranju potpisali su gradonačelnik Zaprešića Željko Turk i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije Davorin Gajnik, čime će se omogućiti istovremeni rad dva tima T1 u svakoj smjeni za područje Zaprešića, ali i okolnih općina tijekom cijele godine. Grad Zaprešić osigurao je u svom proračunu za 2020. godinu sredstvo u iznosu od 638.000 kuna za financiranje jednog tima T1. Podsjetimo, tim T1 čine uz vozača, medicinska sestra, odnosno medicinski tehničar i liječnik. Dakle, pet timova T1, kada se to kaže, to tako zvuči lijepo, veliki je to broj, međutim to vam znači da vam je jedan doktor u smjeni. Odnosno jedan tim, doktor, sestra i vozač su u smjeni, pošto mi radimo 24 sata dnevno, subote, nedjelje, pet timova je dovoljno za tu rotaciju. S obzirom da je to na površinu koju pokrivamo, veličinu grada pa i nekakvu kvalitetu života u Zaprešiću, grad Zaprešić nam financira jedan T1 tim, Zagrebačka županija još jedan T1 tim i zavod financira svoje sredstava iz ostalih prihoda, a koje nisu baš prevelika, još tri tima. Tako da mi radimo u Zaprešiću sa 10 T1 timova, što znači da je uvijek u svakom času da su dva tima, odnosno dva doktora u smjeni. U odnosu na doba što je bilo prije, dakle unazad 2 godine i nešto, to je povećanje za 100%. Evo što su nakon potpisivanja ugovora izjavili gradonačelnik Zaprešića Željko Turk i ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije Davorin Gajnik. Pa svakako potpis ovoga ugovora kojim omogućavamo 10 timova koji pokrivaju područje Zaprešića i okolnih općina je dio standarda koji već 2-3 godine ovdje pratimo. Jasno je i veseli me da su okolne općine dodatno uključuju sa dodatnim financiranjem i dakle, medicinske sestre u noćnim smjenama, tako da nikad naša hitna pomoć nije prazna. Dakle, to je dio dodatnog iskoraka koje smo dogovorili u zadnje vrijeme i svakako pokušavamo u tom duhu, a kada je riječ o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a napose kada je riječ o hitnoj pomoći, imati jedan standard koji je primjeren našim prostorima. Jasno je da centralna država ne izdvaja dovoljno sredstava za hitnu pomoć. Ta organizacija nas kroz hitnu medicinu županije, pa tako i Zagrebačke županije, nadamo se da će se ta mreža, dakle same hitne pomoći, dijelom i promijeniti, a do tada mi dodatno sudjelujemo sa našim izvornim prihodima kako bismo taj standard ovdje imali u našem gradu.
on je već sada izraz kontinuiteta, tako će to biti i u buduće. Smatram, s obzirom na veličinu stanovništva, pa i teren koji je takve konfiguracije, da je to minimum minimuma, a da to nije nadstandard. Ja se nadam da ćemo ove godine kroz promjenu mreže hitne medicine koja je trebala već biti donešena, a nastat će biti ove godine, dobiti zaista financiranje svih 10 timova od HZZO-a, što i Zagrebačka županija i ove kraje zaslužuje. U programu Jabuka TV-a gledate emisiju Panorama Zagrebačke županije. Na svečanosti proglašenja najboljih u sportu Zagrebačke županije za 2019. godinu, Zaprešički kuglački klub još jednom je primio prestižnu nagradu najboljeg muškog sportskog kolektiva Zagrebačke županije. Evo ga, koji je to već put za redom najbolji? Ne znam, stvarno ne znam koji je put za redom, ali je sigurno u zadnjih, sad ću reći, 6 ili 7 godina konstantno, a bili smo i više puta najbolja ekipa Zagrebačke županije, no ono kao je jako bitno za reći da nismo još stali, ne, mi planiramo još jako puno godina osvajati ovu titulu. Zapravo, kod kuglanja je ta granica bavljenja sportom prilično visoka. Kuglanje je po tome jako specifičan sport, ja ga zovem od 7 do 77, jer je jako prilagodljiv u smislu stila, ovisno o tome na kojoj razini želite kuglati, ali u ovom pravom profesionalnom kuglanju kako mi radimo treba biti prvenstveno fizički jako dobro spreman i dečki ne mogu baš sa puno godina igrati. Ali kuglanje je, da, definitivno popularan sport za stare i mlade. Može li kuglački klub Zaprešić biti još jači? Pa može biti još jači. Teško je ponavljati uspjehe, odnosno još je, ja vjerujem da je teško osvojiti, ali još je teško obraniti. Mi smo sad gotovo sve titule već obranili, ali motivacija postoji definitivno i ja mislim da uz nekakav kvalitetan rad kako mi to radimo ćemo mi još dugo vladati svjetskom scenom. A sad su bome i uvjeti tu. Jesu, hvala Bogu jesu. Još jednom, najbolja kuglana trenutno za bavljanje našim klasičnim kuglanjem je u Zaprešiću. Na svečanosti koja je ove godine održana u Rugvici, a koju je nazočio i premijer Andrej Plenković, iz Zaprešićke zajednice sportskih udruga nagrađeni su Ena Zajc iz odbojkaškog kluba Nebo u kategoriji najbolje sportašice do 15 godina i Borna Flegar iz Kyokushin karate kluba Budo Ryu u kategoriji priznanja sportskim djelatnicima za značajna ostvarenja u sportu. Nagradu je primila Daniela Horvat iz ženskog rukometnog kluba Zaprešić, a u kategoriji priznanja udrugama za značajna ostvarenja u sportu nagradu je primio odbojkaški klub Nebo iz Zaprešića. Ostanite i dalje s nama uz emisiju Panorama Zagrebačke županije. Modelarski klub Zaprešić u veljači ove godine obilježio je 50. obljetnicu rada. O osnivanju, radu i uspjesima razgovarali smo s tajnikom Damirom Kosirom. To vam je bilo doba putovanja ono, u svemir, osvajanja, ne znam, svemirskih prostranstva i onda su je bio zanimljivo, mislim, bilo je ljudima zanimljivo bavljenje raketaštvom. 15. veljače, ja sam onda bio osnovnoškolac, 6. razred, u to vrijeme sam bio u KMT-u, to je Klub mladih tehničara osnovne škole Antun Augustinčić, i čuli smo da se osniva taj klub i nas troje klinaca smo došli na tu osnivačku skupštinu, pomogli smo nositi stolce, ono, bili smo jako važni radi svega toga skupa i taj klub je onda osnovan. Prvo se bavio isključivo raketnim amaterstvom i raketnim modelarstvom. E sad, kakva je razlika između amaterstva i modelarstva? Modelarstvo vam je malo, mislim ono sitno, natjecanje i tako dalje, dok su amaterske rakete, to su vam veličine 2-3 metra, to se, čak je onda bilo zanimljivo, raketna pošta se je slala, kao to je povodu nekih, ne znam, obljetnica, bila je 73. godišnjica Siljačke bune, pa je onda lansirana u Stubici gornjoj raketa koja je otišla na 10 km gore, puna pošte, pa su onda to padoronom putovalo, pa su to ljudi onda, ne znam, filatelistima, to je bilo jako zanimljivo. Klub je na početku imao 30 članova. Raketarstvo je palo u drugi plan, a interes se prebacio na zrakoplove. U međuvremenu smo kupili ovo dvorište, sagradili, proširili ovaj tu dio. Državna prvenstva, ne znam, međunarodna natjecanja, polagano, to sve krenulo sve više i više. I došla je 91. znači ratno stanje, i sad se vratila ona ekipa iz
početka, oni raketaši, i samo mobilizirali smo se, nazovimo to tako, i krenuli smo na proizvodnju borbenih sredstava. Tak je kod nas konkretno najpoznatiji je 12-cijevni raketni bacač, VBR takozvani, RAK-12. E zašto RAK? Raketno-astronautički klub, 12 cijevi. Od tu dam naziv. Eto ga, i to je danas još uvijek u naoružanju naše vojske. Nakon rata članovi su se vratili na modelarstvo. Slijede nastupi za reprezentaciju, svjetska i evropska natjecanja i onda dolazi 2009. kada je klub dobio organizaciju svjetskog prvenstva. Natjecanje gdje se kupe reprezentacije iz preko 40 zemalja svijeta. Kako je to u Zaprešiću, tu u našoj okolici nemoguće, znači treba biti veliko polje, široko, prazno, ne znam, čisto. To smo napravili u Korenici, to je točnije na Krbavskom polju. 43 zemlje, preko 700 sudionika. I to je trajalo nekakvih 15 dana i dobili smo kao pohvale, kao najbolje svjetsko prvenstvo do sad organizirano ikad. Svojim radom uspjeli su si priskrbiti kombi s kojim idu na natjecanja i ostvaruju vrhunske rezultate. 2013. na svjetskom prvenstvu u Francuskoj član kluba Robert Leško osvojio je zlato u konkurenciji 129 natjecatelja iz 40 zemalja. I da to nije bilo slučajno, sljedeće godine na evropskom prvenstvu u Rumunjskoj je potvrdio to i osvojio ponovo zlato na evropskom prvenstvu. Nakon toga smo otputovali u Mongoliju, tam nažalost nismo uspjeli to potvrditi, ali 2017. naš drugi član, naš mlađi član, Bobek Igor je osvojio na svjetskom prvenstvu zlato, dok je Robert osvojio srebro. To se nikad u povijesti nije dogodilo da dva člana iz jedne reprezentacije osvoje prvo i drugo mjesto. Da ne bi ispalo da su mi ovi naši RC modelari nešto lošiji, 2018. naš junior Alen Tucman osvoje evropsko zlato u ovoj kategoriji, u Bugarskoj. Na toj tekmi sam ja bio šesti. Evo. A imali smo i zlatnog dečka iz Arijana, Uceljuka iz Broda koji je osvojio zlatnu medalju. To državno prvenstvo jednostavno više ne brojimo, mislim koliko bi to nabrojao, to je zbilja je ono godišnje po 20 medalja sa državnih prvenstava. Za svoje dosadašnje uspjehe i rad modelarski klub Zaprešić nagrađen je najprestižnijim nagradama grada Zaprešića. Naš klub je prvenstveno se bavi zrakoplovnim modelarstvom. I to ne onim hobističkim sontagsfliegerima, kako ih zovemo, to su oni koji odu u nedjelju na livadu, malo si polete dron, neki, ne znam, kupljeni avionček. Nama je sve podređeno natjecanjima i vrhunskim rezultatima. To su znači modeli koji imamo različite kategorije, od dvoranskih modela pa do radioupravljanih modela. To su vam sve modeli koji se zbilja treba poznavati od tehnologije materijala, svih mogućih ovih elektronike, meteorologije, mislim, vrlo, vrlo kompleksna stvar. Kod nas u klubu konkretno imamo dvije grupe. Jedna se bavi slobodno letećim modelima, a druga radioupravljanim. Razlika vam je u tome da slobodno leteći modeli se moraju sve programirati na zemlji i nakon starta, znači nakon lansiranja, sve se događa u napred programiranom postupku. Dok radiokontrolirani je sasvim drugačija situacija, znači model se cijelo vrijeme, kao i pravi avion, kontrolira cijeli let. To vam je osnovna razlika. Ima nas negdje sada oko 20-ak. Inače, da vam napomenem, djeca su tu drugi dio. Oni idu preko Centra tehničke kulture, ti početnički tečajevi s djecom idu preko centra i tamo djeca stvaraju, mislim, uče početak bavljenja modelarstva. Dakle, na stolu je model kategorije FPT, to vam je radioupravljeni model, elektrojedrilica. Natjecanje se svodi na to da se leti u čovjek na čovjeka, znači u grupama od 15 ljudi. Imate vremenski prozor od 10 minuta, imate motor koji smije raditi samo 30 sekundi da dobije početnu visinu, ali
je bit sa čim manje visine početne odletjeti 10 minuta i nakon toga sletjeti u cilj. Ali ko ima manju visinu, taj je pobjednik. Modeli se danas rade isključivo ono drvo, balza, papir, to je prošlost, isključivo od karbonskih vlakana, kompoziti, ne znam, ono, u CNC formama. Doš prije par godina smo takve modele radili isključivo sami. Danas je zbog napretka tehnologije i zbog brzine tog napretka jednostavno nemoguće da se to radi sam, jer dok vi date stokarit kalupe koji su izuzetno skupi, već se dogodi nešto novo i jednostavno se ne isplati. Jeftinije je onda uložiti, kupiti gotove ljuske i onda ih samo doraditi, ugraditi opremu koju treba i na taj način letati. Dakle, imamo mi i naše slobodne letače kod kojih je to malo na drugačiji način koncipirano i oni rade modele sami. Dakle, da vidite samo koliko je zrakoplovno modelarstvo širok pojam, mislim, natjecateljsko. Dakle, ovo je model od 15 cm koji leti u dvorani, ima pola grama, pa do ovo koji je 4 metra i težine do 5 kg. A da ne velim da su jednako zahtjevni za letenje i za izradu. Svake godine klub organizira natjecanje u svjetskom kupu. Ovo organiziramo na sportskom aerodromu u Gubaševu kraj Zaboka, dok slobodnu letičku kategoriju organiziramo tamo gdje smo i prije organizirali svjetsko, dakle na Krbovskom polju. U klubu ima članova iz cijele Hrvatske, ističe Damir Kosir. Evo, imamo čak i Riječana i Varaždinca i... I podsjeća da klub koristi prostor zajedno sa Zaprešićkom zajednicom tehničke kulture. Zajednica tehničke kulture udružuje tri kluba. To su modelarski klub Zaprešić, fotokino video klub Zaprešić i zrakoplovni klub Zaprešić. Bilo je vremena kada nam je dnevno prolazilo preko 100 djece kroz njihove i moje naše programe, znači modelarske i fotografsko-filmske. Danas malo manje, zbog toga jednostavno financijski ne možemo materijalno im pružiti bavljenje tim. Financiramo se, dakle, kao prvo najviše samofinanciranje, hladni poklon, dakle, struja, voda, grijenje, to nam koristimo od Zaprešićke zajednice, znači to je financira grad, a natjecanja i taj dio nešto preko Hrvatskog zrakoplovnog saveza, Županijske zajednice tehničke kulture, koja nam isto u nekom postotku sufinancira, a najviše iz svojeg džepa. Znači, kompletno svi modeli i sve, sav materijal to isključivo iz svojeg džepa. Jedino za klince, za juniore se trudimo da ili i mi poklanjamo modele i omogućavamo da to rade za 0 kuna. Dakle, ovaj kofer je neprocjenjiv, ali kad bi to... Oni komercijalni, u Rusiji danas rade dosta komercijalno na tome, bi koštao otprilike 15.000 eura. S tim da velim, ovo je neprocjenjivo, ovo je ručni rad, ovo je sve bez serije, isključivo za vlastite potrebe. I to je kofer čiji? To je kofer svjetskog europskog i svjetskog isprvaka Roberta Leška. Na kraju nismo mogli ne zamijetiti zlatnu maketu jednog modela na Damirovom uhu. U stvari to je drugi. Prvu sam dobio od prijatelja modelara zlatara iz Austrije. Ono, jedna kopija mojeg modela, s tim da je bilo ovakav. I još to vrijeme sam se vozio na motoru i kad sam skidao jedan put kacigu, jer ne znam, izgubio sam nažalost, i onda sam dobio repliku od mojeg prijatelja drugog zlatara koji mi napravio repliku sličnu tome i sad evo, ali ovaj put ima šerafotraga. Aha, da se ne da iščupati. Poštovani gledatelji, bila je to današnja panorama Zagrebačke županije. Gledajte nas ponovno za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, doviđenja.